Nakon fenomenalnog zalaska sunca ovdje pod ovom uniku Kosmaševo sjedimo ovdje više od 40 minuta čekajući zalazak sunca i uživanju samo zalasku sunca. Ovdje je teška si parčen dok izađem ovam u godi. Utakao sam se što bi se reklo, ukočio malo osjedujući. Nije nešto pretjerano bilo hladno, ali stoji čovjek pa tu sam našao to mjesto, tu mi je dobra zavjetrina. A šta se dešava s ove strane, Miki? Kakve modre, što bi mi rekli, ledene boje. A, Miki. Pogled na mrko rijena, vuči zub, pazu u Reovačku gredu, Reovački prevoj. Kako ga sad u Amiki na moment... Uvijek na reben duva, dobro. Jako, jako pada. Petar.